Hvala predsjedavajući. Pa evo, slušao sam kolegu Marasa i uistinu sve što je on rekao u suštini stoji. Međutim, postavlja se jedno ključno pitanje o kojem nitko prilikom ove rasprave nije razmišljao, a to je da sve što mi radimo, sve regulative, sve, ajmo reći, pozitivne mjere, na primjer ovo da se ubrza internet, postoje zbog ljudi i radi ljudi. A ljudi u ovoj našoj zemlji svakog dana sve manje, imamo negativne i demografske i migracijske trendove i nalazimo se u situaciji kao da radimo nešto, a zapravo ne radimo za u konačnici svoj vlastiti narod, već za nekog drugoga ko će očito ovdje doći poslije nas, jer je plan ove vlade plan koji je u interesu globalnih elita, a mi očito njima na ovom prostoru smetamo. Hvala. Hvala. Odgovorit će uvaženi zastupnik Maras. Hvala lijepo, gospodine Pernar. Apsolutno sam siguran da ukoliko se poboljša infrastruktura, pa i u ovom dijelu, kada bi vlada poreznom reformom stimulirala proizvođače u ICT sektoru, da bi bilo, kada bi potpisala sporazum o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja sa Sjedinjenim Američkim Državama, apsolutno sam siguran da bi se manje ljudi iseljavalo, da bi manje ljudi otvaralo tvrtke u zemljama koje mogu normalno poslovati na tim velikim tržištima kao što je Sjedinjene Američke Države. Znači, naša vlada nažalost tu ulaže vrlo malo ili gotovo pa nikakav napor. I sa te strane to trebamo promijeniti i onda će se i manje ljudi iseljavati. Danas mladi ljudi za posao trebaju nekoliko stotina kuna, trebaju internet vezu i trebaju ideju. I treba im omogućiti da rade i ja sam uvjeren da postoji velika perspektiva pred našim mladim ljudima, pogotovo u ICT sektoru, s obzirom da imamo jako kvalitetno sveučilište, odnosno elektrotehnički fakultet u Zagrebu koji proizvodi kvalitetne stručnjake koji nažalost onda moraju odlaziti iz Hrvatske.